Na šestu nedjelju kroz godinu 11. veljače 2018. godine u Požeškoj katedrali proslavljen je spomendan Gospe Lurdske. Svetu misu predvodio je požeški biskup monsignor Antun Škvorčević u zajedništvu s katedralnim župnikom i prepoštom stolnog kaptola Ivicom Žuljevićem, generalnim vikarom Josipom Krpeljevićem, braćom svećenicima i drugim vjernicima. Na početku misnog slavlja biskup je rekao kako građani Požege više od 100 godina hodočaste kipu Gospe Lurdske, tražeći u njemu utjehu i molitvu za oprost grijeha. U homiliji monsignor Škvorčević, dotaknuši se evanđelja, govori kako bi trebali, poput gubavca koji je molio gospodina da ga očisti tjelesno i duhovno, tražiti duhovno očišćenje da mu možemo istinski služiti. Pri kraju homilije biskup je rekao kako se trebamo utjecati Mariji kako bi nas ona zagovarala kod gospodina. Pri svršetku misnog slavlja po katedralnom trgu održana je procesija sa gospinim likom. Na kraju misnog slavlja biskup, vidjevši kako se svijeće gase tokom procesije, potaknuo je vjernike da se u njima nikad ne ugasi plamen koji gori za Boga, te na sve zazvao Božji blagoslov.